Hrvatski su pčelari europski rekorderi po broju košnica, imaju ih prosječno 50, dok je europski prosjek 25. Med kakvoćom konkurira najboljima u Europi, no plasmani prodaju grožđeva nekvalitetan uvozni med koji čini 70% ponude jeftinije, a porijeklo je često neoznačeno. Očekujemo da će nam ministarstvo tu pružiti maksimum potporu da pčelari dođu još u povoljnu situaciju što se tiče pčelaranja i troškova pčelaranja. Upravo s tim ciljem izrađen je novi nacionalni program poticanja pčelarstva, rekao je resorni ministar u Osijeku. Napravili smo novi pravilnik o medu kad govorimo o deklariranju, gdje se svaki med koji dolazi u Hrvatsku, a dolazi iz Kine, Rumunjske, Poljske ili Turske, mora biti deklarirana zemlja podrijetla, što do sad, nažalost, nije moralo biti. Hrvatski pčelari su ovu mjeru dočekali raširenih ruku. To pčelarima puno znači, jer mi ćemo ovaj puta biti u situaciji da pčelari mogu prodati svoj med, biti sigurno da će biti prodan u Hrvatskoj kao med iz Hrvatske, a ne što se sad događa da imamo med iz Europske unije, a zapravo uvozi se sa svih dijelova svijeta. A kao druga važna mjera s ciljem da se med iz Hrvatske dodatno zaštiti i kao takav na svjetsko tržište izađe u velikom stilu, priprema se i nova nacionalna ambalaža. Radimo na nacionalnoj bočici za med, znači da ne pakiramo med kao što to radimo sad u bočice od zimnice, nego da imamo jednu prepoznatljivu staklenku koju ćemo moći plasirati na stranim tržištima. Brendiranje meda i isticanjem domaćeg očekuju se bolji rezultati u pčelarstvu. U tijeku je sad izrada novih pravilnika, pravilnik o pašnom redu i drugi akti, recimo koji se tiču samog obojenog goriva za pčelare, ekorente itd. Sami zeleni četvrtak bio je dakle tematski posvećen pčelarstvu, no neizostavno je promoviran i jedan od najpopularnijih medova, onaj od bagrema, kojeg odlikuje bogatstvo okusa, ljekovitost kao i svojstvo da se ne kristalizira brzo kao većina drugih. Naši građani u Hrvatskoj, naročito Slavonci, najviše vole bagremo med ili livatski ili cvjetni med, a mnogi ne znaju zašto kupuje bagremo med, inače je on za smirenje, opuštajući. Iz neznanja ljudi to kupuju, ali kupuju ga najviše zbog toga što ostane dugo u tekućem stanju, zbog odnosa fruktoze i gluktoze. No najviše fruktoze onda bude čiste bagremo med sa područja Bilogorod od 2 godine u tekućem stanju. Kako je upravo završila cvatnja bagrema, pčelari analiziraju kakva bi godina mogla biti. Kao i na drugo bilje, promjene klime odražavaju se i na bagrem. Promjena klima ovih 7 godina, mi smo imali, kritično nam je cvjetanje bagrema, znači medenje, kako se pomjerila klima, tamo dođe do zahlađenja, do mraza i onda ne može cvijet bagrema lučiti nektar. Naprimjer, prošle godine u najboljoj fazi cvjetanja bagremog meda, odnosno lučenje nektara, dnevna je bila 11,2 stupnja, a treba biti jutarnja minimalno od 11 do 13 stupnjeva da luči nektar. A dnevno da je od 25 do 27 stupnja. A ove godine u fazi cvjetanja bagrema je svaki dan je bio drugačije, biti samo su 3 bila dobra. Ono su bili kako tako, tako da iako je trajao negdje od 10 do 12 dana, cvjetao bagrem, ipak nismo toliko zadovoljni. No to je sudbina svih tvornica pod vedrim nebom i jedno od onih pitanja na koje niti službe ni ministarstva ne mogu utjecati. A i ne moraju moći, samo neka reguliraju pravilnike i bit će nam već lakše, poručuju pčelari.